ušli smo u ljeto prije par dana turistička sezona je u punom jeku barem kad je u pitanju onaj e, važni dio o kojem se priča, a to je Hrvatska obala, ali mi ćemo se danas malo pozabaviti ovim našim turizmom u Zagrebu, jer evo, drago mi je da mi je u studio došla direktorica turističke zajednice grada Zagreba, Martina Pinefel, dobar dan. Mm, hvala lijepo prvo na pozivu, lijepo pozdravljam sve koji nas prate, slušaju, gledaju i evo, dobar dan. I lijepo je pričati o turizmu u Zagrebu. Da, turizam u Zagrebu koji je uh, u zadnjih godina, mislim da neću pretjerati ako kažem, doživio pravi procvat. I ja se već godinama e, borim s ljudima objašnjavajući da je najljepše biti u Zagrebu ljeti. Sedmi, osmi mjesec, obožavam biti ovdje, jer onda imam dojam da sam se malo vratio u, u prošlost, u neka vremena kad nismo imali tako velike prometne guže, kad smo lakše nalazili parking, kad je sve bilo ležernije, usporenije, a onda smo to malo začinili sad sa puno stranaca u Zagrebu i evo, meni je Zagreb ljeti nešto što obožavam. E, vi ste na ovoj poziciji, sad se evo već e, navršilo devet godina ovih ovaj dana, ako mm -hmm. se ne varam, tako? Je, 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 sad baš je prošlo, da. prošli mjesec. To je, e, siguran sam, dosta, ne dosta, nego prilično stresan posao, ali i izazovan. Pa evo sad u nekakvoj brzoj e, retrospektivi tih devet godina, što možete istaknuti kao svoj osobni najveći uspjeh za početak? Pa ja ne bi govorila o osobnom uspjehu ja bi govorila o uspjehu e, turističke industrije zagreba uh -huh. mislim mi kao turistička zajednica svakako jesmo nekakav pokretač onoga što želimo usmjeravati i kako želimo da turizam u našem glavnom gradu izgleda ovaj ali sigurno da su najveći uspjesi u ovih zadnjih mojih devet godina na čelu turističke zajednice što sam sa svojim super timom uspjela napraviti stvarno dobre projekte i to svako nekako godišnje doba ima svoj zaštitni znak kroz veliki turistički projekt pa tako evo ako ih mogu ta četiri kapitalca naša nabrojati počinjemo u proljeće sa festivalom svjetla koji je baš bila naša najdraža beba turističke zajednice Grada Zagreba i izrastao je jako brzo u fantastičan projekt koji je popularan ne samo u Hrvatskoj već je popularan i u zemljama koje su na najbliži susjedi, a ova godina je pokazala da je festival Svjetla stvarno postao interesantan i gostima iz čak i drugih kontinenata. Tako da je to veliki uspjeh. Recimo turističke zajednice i naših partnera ovaj, onda upravo sada Traje prekrasni e, festival Zagreb Klasik. Dakle, čini mi se najljepši festival klasične glazbe na otvorenom ovom dijelu, e, u ovom dijelu Europe, rekla bih, jer takvih koncerata, takve vrhunske klasične izvedbe, klasične glazbe, a da su koncertni besplatni, čini mi se da takav koncept ne postoji baš često onda idemo u jesen pokrenuli smo prije dvije godine artopunkturu gdje želimo kulturu staviti ozbiljno u fokus ne samo za naše građane već i za turiste i naravno ono što nam je uh, najprepoznatljivije i na što sam posebno ponosna to je zagrebački advent koji je naravno ovaj, ipak bio prva nekako okosnica i za nas najvažniji projekt s kojima smo populizirali advent u svijetu kroz cijelu godinu ne samo za 12. mjesec nego kroz njega smo kada smo na stranim tržištima prodavali zagreb ajmo reći tako agencijama i tour operatorima, kroz advent smo pričali o zagrebu za cijelu godinu evo tako da bi kroz ta četiri velika to su uistinu projekti koje je pokrenula i napravila turistička zajednica sa partnerima, mnogo je i drugih, ali i turistička industrija koja nas je pratila i zato čini mi se da je uspjeh zagrebačkog turizma kroz ovih zadnjih evo, deseta godina takva jedna lijepa pozitivna priča u, u hrvatskoj lijepo kao najveći izazovi i teškoće sigurno treba reći da, je, da, da su uzrokovali potres i pandemija Jesu, jer to je nešto što čovjek da. ne može planirati i onda je Ne, to pitanje se, uopće sve stresla da kako se iz toga izvuče kako svakako. to preživjeti. Mm -hmm. e, sad je to napokon iza nas barem što se tiče pandemije sa posljedicama potresa borit ćemo se očito još godinama mm -hmm. Um, brojke su izvrsne za prvu polovicu ove godine, odnosno zaključno sa svibnjem, s obzirom da za još uvijek nemamo. Uh -huh. um, jeste li očekivali tako um, dobru sezonu ove godine, s obzirom evo da je tek proglašen kraj pandemije prije nekih mjesec dana, mjesec i pol? ja bih rekla da da možda ne ovako dobri kakvi jesu rezultati s obzirom da mi uvijek radimo po jednom našem operativnom marketinškom planu gdje se predviđaju dolasci i noćenja naših gostiju u određenom razdoblju pa smo tako imali za prošlu i za ovu godinu po tom našem dokumentu puno manji zapravo broj dolazaka predviđa nego što se to događa međutim kada vidimo i opet kažem u našim razgovorima i na sastancima i na radionicama sa stranim turoperatorima koji su zainteresirani za dolazak u zagreb i druge dijelove hrvatske ali sad govorimo o zagrebu tada zapravo smo već imali i unaprijed na neki način jasno je bilo da će sezona odnosno godina u Zagrebu biti dobra i to se i pokazuje. I ono što je super za Zagreb, čini mi se da je on isto po tome jedinstven u Hrvatskoj da smo mi praktički jedina, gotovo jedina cjelogodišnja destinacija u turizmu u Hrvatskoj. Dakle, nama gosti dolaze i u siječnju i u veljači u 11. mjesecu, dakle nemamo problem one sezonalnosti koja će Uh, i koja jest mučila obalne destinacije i destinacije na moru, ovaj, dakle pikovi 7. i 8. mjeseca, nama je ta krivulja izjednačena, odnosno gosti dolaze tokom cijele godine i na to smo jako ponosni. E, iz kojih zemalja najviše gosti dolaze kad su u pitanju stranci i mm -hmm. u pardon, je li se nešto promijenilo po tom pitanju u ovoj pauzi od dvije, tri godine? Dakle, pandemija je imala svoje zemlje koje su nam rado dolazile, a ova godina ponovo pokazuje da se vraćamo na brojke i na pokazatelje gostiju koji dolaze u Zagreb od prije pandemije, što je sjajno. Dakle, nama su sad prvi po dolascima i po noćenjima strane gosti u Amerikanci, što je fenomenalno. Da, zanimljivo. I, da, jel da? Ne bi to nitko rekao. Dakle, i kada je Korea bila prva prije pandemije po dolascima već tada su nam Amerikanci bili prvi po noćenjima, a to je on ono što je bitno jer noćenja ostvaruju puno veće uh, i prihode i na taj način i uh, ostati, dužina boravka gosti u destinaciji zapravo pokazuje kolika je moć određene zemlje koje dolaze. Evo, tu je zato Amerika koja je sad prva i po dolasima i po noćenjima nama uistinu veliko iznenađenje i velika radost. A tu smo jako puno radili sa američkim turoperatorima, sa asocijacijom američkih tur operatora u Americi je, upravo je završila jedna velika kampanja u Zagrebu baš na američkom tržištu i taj cijeli naš rad vani koji se ne vidi, odnosno mislim da se ovdje vidi samo kada napravimo neki festival ili neko događanje, ali ovaj drugi dio našeg velikog posla, dakle prodaja destinacije na stranim tržištima je urodila evo, plodom sa amerikancima. Koje pa ko ko njih... su to recimo brojke, na primjer, koliko amerikanaca evo je došlo, ne znam, prvi pet mjeseci? Evo, to moram baš pogledati, pa ću vam to poslati, Aha. jer ne znam, mislim, mogu vam pogledati. Dobro, baš iz papira toliko je brojki uglavnom amerikanci da. su sad ću vam odmah pročitati dakle oni su ostvarili do sada već osamdeset tisuća noćenja tako da je to a prvi su do, zapravo do, do. po noćenjima u, nakon naših gosti iz hrvatske Nakon amerikanaca evo samo da vam nastavim niz koje su to zemlje to su Njemci, pa talijani pa velika britanija ono što primjećujemo nema daleko istočnih gostiju dakle još uvijek je uspavana i kina i koreja i japan što je prije pandemije bio slučaj da su njihovi gosti da. voljeli dolaziti u zagreb Znači oni još uvijek su na oprezu, ali? Oni su malo na oprezu, ali dobro, kod njih je, to je potpuno jasno. Kod njih je i pandemija i uh, ta kriza uzrokovana pandemijom puno duže trajala tako da polako očekujemo da bi se to sad stabiliziralo kroz naredno vrijeme, pa da će se i oni polako vraćati prema Europi i prema Zagrebu. jel imate neke informacije, odnosno spoznaje što je strancima najinteresantnije u Zagrebu? Vjerujem da se tu interesi razlikuju. Uh, u odnosu na to s kojeg kontinenta dolazi vjerojatno nije isti dojam kad dođe neki japanac, korejanac ili amerikanac. Tako je. znači što se tiče amerikanaca na primjer, oni bi sve htjeli vidjeti u vrlo kratkom vremenu iako se sad nakon pandemije i to polako usprava što je jako lijepo, dakle dajemo si više vremena za upoznati neku destinaciju, više vremena posvetiti ono što nas veseli ispunjava, ali amerikanci recimo vole potpuno ispunjeni dan, točno moraju znati šta kada rade, jako vole aktivni turizam, jako vole komunikaciju, strašno puno pitanja, vole što više saznati, dakle to bi bili amerikanci. S druge strane, Uh, Japanci imaju točno popis onoga što trebaju vidjeti i to po tom popisu odrađuju i ukoliko nešto odstupa od onoga na što su se pripremili, na neki način je naučili prije nek što su ovdje došli, onda baš to nije najbolje. Tako da pokušavamo i tu te stvari uskladiti. Vrlo često naši gosti iz europskih zemalja dolaze u Zagreb prvenstveno zbog nekih kulturnih sadržaja, što je potpuno jasno. Evo tako, ovo što ste rekli, svako ima neke svoje preferencije. Da, da. da. Ima li dosta smještaja s obzirom da, ima. evo, i, i, ima, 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 da. i privatnog i što se tiče hotela, hostela. Da, naša struktura je opet razlika od Hrvatske. Kod nas gosti uglavnom odsjedaju u hotelima i popunjenost je, kada gledamo u postotnom zbroju smještenih kapaciteta, 70% gosti odsjedaju u hotelima, 30% odsjedaju u privatnom smještaju generalno. Dakle, jako, jako mali postotak hostela, što je opet posljedica pandemije, gdje ljudi nisu željeli bukirati smještaj u hostelima jer nisu znali ko će im biti u zajedničkim uh -huh. jedinicama tako da još uvijek imaju oprez kod, bukira, kod bukiranja tog tipa. Danas sam e, pročitao zanimljiv podatak koji se odnosi na jug. E, turiste koji su ovo ljeto e, odlučili provesti u Splitu, do sada je to Koštalo, kažu, 30 eura više nego što su planirali. Zašto? Zato što e, ima jako puno prekršaja koje onda se plaćaju, ima tamo e, spavanja po ulicama, urinira se po centru grada i tako dalje. Čak se evo i po dio Klecijanovoj palači su se takve stvari radile. E, sigurno da građani nisu s tim oduševljeni. Mi imamo puno kulturnih gosta. Toga nema kod nas. Zagreb nema zapravo niti takvu ponudu. Dakle, mi nismo destinacija koja nudi noćni i zabavni nekako, ajmo reći, turizam. Mi imamo potpuno drugačiju ponudu kao destinacija od, evo, opet kažem, i od tih morskih mm -hmm. jel, destinacija. Ovdje Split isto kao i Hvar ulazi u recimo takvu kategoriju. Mi smo se više u našem postavljanju Zagreba kao turističke destinacije okrenuli prema tome da budemo kulturna destinacija, ali kultura u svakom smislu kulture, je najšira, jel? E, pa ovaj, e, vidimo da kod nas naši gosti koji dolaze su uglavnom visoko obrazovani gosti, oni su više manje završili fakultete i prosječna dob naših gosti je oko 35. Dakle, takva je struktura naših gosti. To nisu klinci, svaka čast klincima i mm -hmm. backpackerima i svima koji vole uh, uživati u onom što, što su platili i što očekuju od destinacije, a Zagreb jednostavno ne nudi takav tip uh, odmora. Zagreb se, evo, možemo reći u zadnje vreme, se e, etablirao kao e, mjesto gdje je jedan od najboljih adventa u svijetu, tri godine za redom najbolji u Europi. Također je prepoznat kao mnogima zanimljiva city break destinacija. Mm -hmm. E sad, u nekakvoj dugoročnoj viziji razvoja turizma u Zagrebu, gdje još vidite potencijal? U kom smjeru se može dodatno razvijati turizam i imate li neki, neki, neku viziju kako bi izgledala turistička ponuda Zagreba recimo za, na primjer, deset godina? Da, mislim da Zagreb kvalitetno i polagano gradi svoju, evo, tu turističku priču osim city breaka koji je karakterističan za nas, dakle kroz cijelu godinu, i ono što bi mi sad u narednom vremenu potencirali bio bi razvoj zdravstvenog turizma, jer čini nam se to isto nešto što naravno gosti mogu upražnjavati, odnosno kupovati kroz cijelu godinu, a s druge strane potpuno je jasno da je Zagreb centar medicinske izvrsnosti, dakle pruža najbolju uslugu u zdravstvu, počelo se otvarati jedan veliki broj uh, privatnih klinika i poliklinika koji nude čitav niz medicinskih i zdravstvenih uh, svojih usluga. Prema tome, čini mi se da bi ovdje se mogli povezati još uh, bliže i krenut promovirati Zagreb kao evo, uh, jednako tako grad koji pruža vrhunsku medicinsku uslugu za relativno pristojne, uh, za pristojne cijene. Jel? Dakle, to nas uh, vjerojatno dosta razliku od drugih herojskih gradova gdje smo mi ovdje pristupačni i zbog cijene smještaja i zbog cijene medicinskih usluga. S druge strane čini mi se da je neophodno da konačno sagradimo kongresni centar i da se taj poslovni segment turizma u Zagrebu pojača. Bez obzira što smo opet prvi u Hrvatskoj da je više od 50% svih skupova se održava u Zagrebu. Netko je mislio da je možda Dubrovnik ili Opatija, ne. To je opet kod nas ali svakako vidimo opet u razgovorima sa našim potencijalnim klijentima da im fali jedna ozbiljna uh, adresa koja bi bila pravi funkcionalni kongresni centar gdje bi se moglo onda prihvaćati i više od 1500 učesnika što je slučaj za sada u Zagrebu. Jel? Dakle, to bi voljeli vidjeti. Ja bih voljela vidjeti još možda nekih internacionalnih hotelskih lanaca kod nas u Zagrebu, što bi stvarno pokazalo da postajemo jedna od najozbiljnijih destinacija u zemlji. Da, Puno bi toga bilo lijepo. Možda ne bi bilo loše nekako doduše, to mislim da nije moguće u blisko nego u nekoj daljnjoj budućnosti nekakav turizam uz rijeku U Savu ali to su ono neki. Pusti Savu, snove to smo za sada. pokušavali, pa međutim zbog pokušala, ovih da. dakle vodostaja rijeke Save da. koja je vrlo nestabilna, nešto ozbiljnije i dugoročnije, jako teško on času u Savu razvijati. Evo ljeto je počelo već sada ima puno događanja zagreb klasik završava e, što možemo evo sad za kraj istaknuti posebno ovo ljeto na što ste baš ponosni e, jako sam ponosna na naša dvorišta koja će ići i imat će ja mislim više adrese nego bilo kada do sad iz dvorišta su zapravo najzagrebačkija priča, da. bez obzira na sve, tako da čini mi se da ju volimo mi zagrebačani, ali jako ju vole i stranci, baš zbog tog jednog posebnog čara i atmosfere koja vlada na Gornjem gradu. I jednako tako, bez obzira kad je cijeli Gornji grad sada gradilište, mislim da će opet dvorišta nam vrati taj dobri duh Zagreba na Gornjem gradu i lijepo je da se Gornji grad, a i Donji grad počeo obnavljati, tako da ćemo nadam se vrlo brzo opet moći u Zagrebu uživati, da će biti još ljepši naravno s obzirom da će biti obnovljen nego što je to bilo prije ovaj, potresa. Ali ono što je jednako tako jako lijepo da smo zajedno sa Ministarstvom kulture i Uredom za kulturu grada Zagreba ušli u potpuno novi koncept i razvoj međunarodnih smotra folklora. Tako da evo možda sad prvi ćete znati da ćemo imati novi koncept, novi dizajn, novu promociju smotra folklora koja je jedna od naših najznačajnijih kulturnih događaja kroz godinu u Zagrebu i čitav niz drugih da. naravno Nemam da. Opće nema, nema sad ni smisla sve, sve nabrati a sve ima na našim stranicama Tako je. evo hvala lijepa Martina na gostovanju te hvala znam ne, da nije pozivu. bilo lako naći e, vremena između svih tih silnih obaveza <clears throat> čuli smo sve, uživujemo u Zagrebu ljeti koji je prekrasan opušten onakav kakav treba biti e, svratite kod šiće na gemišt i mm -hmm. ako si popijete i koje i više to je vaša privatna stvar a i veseli Hvala puno na pozivu. Hvala, vidimo se nekom sljedećem prilikom. Hvala. Stop podcast. Podcast.